5 godina ponovno ste u reprezentaciji, kakav je osjećaj? Imate li uopće osjećaj da je prošlo toliko vremena ili kao da ste prekličan? Osjećaj je prekrasan, drago mi je da sam ponovno ovdje, nadam se da ću pomoći ekipi koliko mogu, a prošlo je dosta vremena, moram priznat da je dosta tu novih lica, ali nekako navike su iste, nadamo se uvijek odraditi što bolje ove utakmice koje nam slijede i to je to. Marko, ne znam jeste li znali, točno na današnji dan, prije 5 godina, zadnji nastup, otac se svašta dogodilo, vjerujem da je bilo i nekih teških trenutaka, što je sve prolazilo kroz glavu, je li bilo zabrinutosti, hoćete li se vratiti, hoćete li opet igrati za reprezentaciju, kako ste to prebrodili? Nisam znao točno danas. Pa mislim, bilo je teških trenutaka, ne toliko zabrinutosti, ali mislim, ti neki teški trenutci su iza mene, to se tako dogodilo jer se to moralo dogoditi. Shvatio sam to po neku lekciju, pokušao se vratiti jači. Evo, vratio sam se, hvala Bogu, pokazao sam sebi i drugima da se mogu vratiti na nivo na kojem sam bio prije i to je to, nadam se da će uspjeti pomoći i reprezentaciji u ovim utakmicama. Kad ste se vratili u HNL, odnosno kada ste došli u Rijeku, jeste li planirali, odnosno uopće mogli zamisliti da bi povratak u reprezentaciju došao tako? Pa nisam očekivao definitivno da će se to dogoditi tako brzo. Nadao se jesam, radio sam za to, ali niti blizu nisam očekivao da će to doći tako brzo. Hvala Bogu, to se dogodilo. Marko, kako ste reagirali kad ste dobili poziv? Bilo je što slično onom prvom pozivu ili s obzirom da niste očekivali? Pa jako sam se iznenadio da to jutro, mislim, bio sam presretan. U biti dobio sam neke poruke, čestitke i to, ali nisam bio siguran još uvijek šta mi čestitaju. Tako da, iznenađenje je bilo, da. Znam da vas mnogo tu lica zna dobro, ovi smo i čuli zadnjih dana izjave koliko im je drago vidjeti vas opet, pa evo. Koliko je vama bilo drago kako vas je dočekala tvoj ekipa cijelo? Dobro, lijepo je to čut. Meni je jako drago, naravno. To sam htio, za to sam radio. To se i ostvarilo i sad niko sretnije od mene. Nećemo samo pričati o ovome. Ispred vas su dvije ključne utakmice. Znamo i kakvi su problemi na krilima. Sigurno ima tu prostora i za neke minute. Pa evo, gdje vidite koliko možete pomoći i koliko ste spremni uskočiti na bilo koje te od dva krila bude trebalo? Ja sam spreman. Mislim da sam se dosta digao u formi i da sam fizički stvarno dobro. A sad, koliko će biti minutaže, koliko ćemo izbornih koristiti, to ćemo vidjeti, ali definitivno sam spreman i nadam se da ću moći pomoći reprezentaciji. Što izbornik traži od vas, što vam komunicira s obzirom i na ozljeda i na ova dva nesretna poraza u zadnje dvije utakmice? Što je neki plan sad za ove dvije utakmice? Nema neke posebne filozofije, mi moramo pobijediti ove dvije utakmice. Ići sam uvjereno, dobro smo se spremili, imamo odlične igrače i nema nikakve kalkulacije, idemo na pobjede i nadamo se da ćemo to i ostvariti.